Poštovane kolegice i kolege, dobrodošli na početak 100. akademske godine. Prije 100 godina prvi dekan Medicinskog fakulteta, profesor Čačković, je upravo ovdje pozdravio studente upravo ovako kako ja sad vas pozdravim. Kakva osoba može biti dobrim liječnikom? On kaže, zato dobar liječnik može da bude samo onaj tko je dobar čovjek. Zato je dužnost svakoga tko se posveti tom zvanju da svim silama nastoji doseći taj cilj, te da u tu svrhu odgaja i oplemenjuje svoj duh i svoje srce. Zato liječnik mora da bude slobodouman, rodoljubiv i čovjekoljubiv. Dakle, ja samo na kraju još mogu reći da budite tokom studija vrijedni, marljivi, učite i kad završite, bit ćete na korist čovječanstvu, bit ćete na diku svojim roditeljima, bit ćete na ponos Hrvatskoj domovini. Evo, hvala. Mislim da je to jedan vrlo human poziv. I to je bio jedan od osnovnih razloga što sam izabrao liječničko zvanje. Nekako mi je motiv za upisivanje baš ovaj studij to što želim pomagati ljudima i svoja znanja utrošiti u neku dobru svrhu. To mi je od uvijek bila želja od kad sam još bila mala, još uvijek sam sanjala o tom da postavim liječnik. Namjeravam da pomažem ljudima koji se nalaze u neprilici i da nekako olakšam njihove teškoće. Mislim da taj osjećaj kad nekom stvarno pomognemo i spasimo život, da možemo uljepšati život ne samo tom pacijentu, nego i njegove obitelji, a i sami smo jako sigurno sretni posle toga. Prvo sam se htio odlučiti za pravni fakultet, no osim toga pod utjecajem prijatelja, možda i roditelja, sam prešao na medicinu. Cijeli život sam naravno išla kod doktora i uvijek me to impresionirali su me oni, njihov rad i njihov trud i njihova motiviranost i htjela sam i ja to biti. Ne znam zašto, jednostavno me privlačilo od uvijek. Možda radi humanitarnog poziva, ne znam. Liječnička profesija nudi određene izazove koje jedna druga profesija ne nudi. A i također sam ovako, recimo, fan adrenalina i smatram da određene specijalizacije u medicini stvarno daju taj jedan nalet adrenalina. Medicina je jedna struka koja je perspektivna i koja će se vjerojatno i u budućnosti razvijati i zauzimati istaknuto mjesto kao danas. Osnutak Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu je bio događaj doista na nacionalnoj razini. On je bio i pitanje ne samo medicine, nego i nacionalnog identiteta i u konačnici, ako hoćete, i nekog opstanka na ovim prostorima. To je bilo na kraju 1917. Dakle, to je bio kraj Prvog svjetskog rata. I Austro-Ugarska je bila na izdisaju na neki način. Tada je konačno carskim ukazom su tri liječnika bolnica Sestara Milosrdnica, dakle popularno zvana Vinogradska, dakle Čačković, Mašek i Wickerhauser, oni su imenovani prvim profesorima. U prvoj fazi naravno dominiraju naši osnivači i njihov utjecaj koji oni onda ostvaraju na svoje učenike. Taj period je karakteriziran baš tim njihovim dolaskom i edukacijom koju su oni imali prije i ugledom koji su stekli već kao znanstvenici. Veliku ulogu u realizaciji ideje
medicinskog fakulteta je dakako odigrao i Milan Rojc, koji je u svojim govorima u Saboru uspio je uvjeriti da je medicinski fakultet nužan na ovim prostorima i da upravo ova institucija može riješiti velik dio naših zdravstvenih problema. Nastava na medicinskom fakultetu je počela zapravo predavanjem iz anatomije 12.1.1918. godine. Predavanje održao akademik Drago Perović, koji je zapravo bio jedan nevjerojatno sretan izbor i nevjerojatno sretan splet okolnosti. Naime, akademik Perović je bio najbolji student na Bečkom sveučilištu, tamo je radio najveći anatom tog vremena, zapravo jedan od najpoznatijih osoba u medicini, to je bio Theodor Hochstetter i on je bio njegov asistent. Sam akademik Perović živio na zavodu, on je tu živio sa svojim sestrama. To nije bilo neobičajeno. Mnogi ljudi, kako i nastavno, tako i pomoćno osoblje koje je također živjelo na zavodu, dakle sve se ovdje odvijalo. On je dakle jako veliku pažnju pridavao studentima, iako je on imao i znanstveni opus vrlo solidan, međutim on je ostao sjećanju studentima kao strog, pravedan i koji se izrazito trudio da oni to znanje savladaju i zato je bio jako cijenjen. Njegova nasljednica bila je akademkinja Jelena Krmpotić-Nemanić. To je isto jedna stvar koja je zanimljiva možda ovako kazati. Dakle, akademik Perović kad je došao, on je rekao da ne želi ženske asistente. A zanimljivo da je njegova nasljednica na kraju bila žena. 1903. je izašla jedna uredba koja je dozvolila da se žene mogu baviti medicinskom praksom. Tako je to bivalo i u drugim zemljama. I dugo vremena je nakon toga trebalo da žene, nakon što su dobile dozvolu da počnu raditi, mogu dobiti i pravo i šansu da i vode fakultete i zdravstvene ustanove. Moram reći, kad sam ja bila dekanica, bile su malobrojne dekanice u europskim fakultetima, bila je dekanica na medicinskom fakultetu u Barceloni i Berlinu. Zgodno je napomenuti da je i Rojc u svojoj argumentaciji u Saboru, kada govori o osnutku medicinskog fakulteta, se osvrće i na taj segment. I on kaže da će medicinski fakultet biti otvoren ne samo za širu regiju, dakle ovdje će dolaziti studenti sa šireg prostora, ali će studirati i ženskinje, jer sve više i više je očito da ljudi više ne zaziru od ženskih liječnika, tako da mi zapravo imamo i prvu diplomiranu liječnicu, to je bila gospodična Kornelija Sertić. Idući, recimo, ispit, jeli, imamo kosti noge, dakle, ovo bi trebala biti zdjelica, lijeva inače. Ovo su sve desne, ovo je desna fibula i desna tibija. I sad praktički treba samo naučiti nekih 30 struktura na svakoj, od vrha do dna ili obrnuto, kao god, čisto da znate na ispitu pokazati, namjestiti i tako. Može to rafalni raditi? Predate iksicu, uzmete maksimalno 4 komada kosti, vidite svaka je markirana, označena i tako zavedena u registru, tako da se spriječi svaka mogućnost krađe i kasnije kad ste gotovi s radom samo završite, vratite i odete. Početka je fakultet osnovan na temeljima evropske medicine, srednjoevropske, i to je zadržao sve kroz ovih 100 godina. Dakle, diploma medicinskog fakulteta se priznavala u cijeloj Europi i studenti su mogli nastaviti studirati na drugim fakultetima.
veći broj profesora su bili stranci, to su bili recimo iz Austro-Ugarske, dosta Čeha, Austrijanaca, koji su bili prepoznatljivi, vrhunski znanstvenici i stručnjaci i nastavnici, i oni su zapravo dali taj jedan štih evropski, se u to doba svjetski, samom fakultetu, i ta se je tradicija onda nastavila sve do današnjih dana. I will be here, okay, where are stethoscopes, yeah, around the neck. Good. So the patient is now attached to the monitor. Uh-huh. Can you check the monitor, Ricardo, for us? Yes. Yeah, with the pedals? Of course. How you will do it? I will remove it. Uh-huh. Remove the pedals. And put. Put the pedals. First on the apex, okay. The other one on the sternum. Clear, I'm delivering. Tradicija i zanimanje za poznavanje medicine u Hrvatskoj trajala je stoljećima i Hrvati su naravno studirali na inozemnim sveučilištima, najviše u Italiji, u Njemačkoj, Bolonja i Padova su bile ta sveučilišta u koje su najrađe išli i stekli neke vrlo i velike pozicije u europskoj medicini. Među njima je naročito za istaknuti Đuro Baljivi, Dubrovčanin koji je u 17. stoljeću bio najpoznatiji liječnik u Europi. U razdoblju srednjovjekovlja dolazi do razvoja snažne mreže evropskih sveučilišta. S druge strane imamo Hrvatsku koja je politički razjedinjena, koja je kontinuirano pod tuđinskom vlašću. Međutim, i ovdje također možemo pratiti neke tragove nastojanja za osnutak visokoškolskih učilišta. U Dalmaciji, primjerice, za vrijeme francuske uprave 1806. godine bilo je pojedinačnih pokušaja koji su nakratko urodili plodom. Središnja točka u cijelom tom kontinuitetu je bila 1874. godina. S jedne strane, to je godina kada je došlo do osnutka modernog zagrebačkog sveučilišta. S druge strane, to je godina kada dolazi do osnutka Hrvatskog liječničkog zbora. Dakle, liječnički zbor je si stavio u zadatak da i utemelji prvo strukovno glasilo. Njegove stranice postaju vrlo potentnim forumom za izražavanje stavova o osnutku medicinskog fakulteta. So you replace your slide on the stage and you will just leave it on the desktop. Then you will move the stage. Danas na većini svjetskih fakulteta postotak studentica nadmašuje 50%, na našem fakultetu to je i više od 60%. You will find only three small sections. You can look at it under the light like this. Can I see? Žene su donijele neke nove vještine u medicinu, posebno u medicinskoj nastavi, novi uzor ponašanja. Žene su pridonijele oblikovanju medicinskih i zdravstvenih propisa. Međutim, nažalost, žene imaju premalu ulogu u vodećim pozicijama. Evo sada s najsvježijim podacima možemo reći sa sigurnošću, obzirom na to metoda koja se već duže vremena radi, da je upravo ova temperatura do 33,5 kroz 72 sata ona koja daje rezultate. Treba li dulje? Ne. Treba li hladnije? Ne. Čujete njegov glas? Da. Znači, on ima snažan glas. Evo, slušajte glas. Ako dijete ima takav glas, a vidimo da je tu na nekom stroju koji mu pomaže pri disanju, što odmah znamo? Da dijete nije intubirano, jel tako? Evo, tu se nalazimo ispred odjela za intenzivno liječenje novorođenčadi u sklopu pedijatrije. Taj odjel svaki student prođe u sklopu svoje nastave na pedijatriji koja traje nekoliko tjedana. Ne htjela sam upisati medicinu jer imala sam par privatnih problema, bolesti u obitelji. Jednostavno sam htjela izbjeći taj osjećaj da ne mogu pomoći, da ne znam što treba napraviti u tim situacijama. Odlučila sam se potruditi da uvijek znam što treba napraviti i da napravim koliko god mogu da pomognem. Velik napredak je zasigurno napravljen u području perinatalne medicine.
Još 70. godina perinatalni mortalitet, umiranje djece od 1000 grama na više ili nakon 28. tjedana i kasnije, je iznosio više od 20 promila. A zadnjih godina Hrvatska ima perinatalni mortalitet ispod 5 promila. Čas smo 2011. 12. godine imali ispod 4 promila, što je zapravo su rezultati među najboljima u svijetu. Počeo sam studij 45. I jako sam želio se upisati na medicinu, ali znao sam da je numerus clausus otprilike 150, a bilo je 1300 prijavljenih i sad dolazi katastrofa. Taj fakultet koji je imao kapacitet kadrovski i materijalni za 150 studenata, naredbom od ozgora revolucionarne vlasti morao je primiti svih 1300. Možete se zamisliti kako je taj studij izgledao. Ja do četvrte godine studija nisam uopće dospio do bolesničkog kreveta. Na takozvanim vježbama sa studentima sam preko ramena svoje kolege, ako sam došao dosta rano, mogu gledati pacijenta. Za vrijeme cijelog studija ja nisam dao niti jednu jedinu injekciju. Gledajte, 45. jednostavno je nastala željezna zavjesa. Mi nismo dobivali literaturu medicinsku iz inozemstva. Mi smo jednostavno godinama živjeli u nekom prošlom vremenu. Čak niti običnih udžbenika dugo vremena nije bilo. Mi smo učili tako da smo slušali nastavnika, jedva smo ga čuli jer su dvorane bile pune. Osim toga, hrvatska medicina onda strašno nazadovala. Narod je bio neuk, siromašan. Zdravstvena kultura je bila izrazito niska. I ta činjenica da je škola jednostavno se upetila u sam narod, znači njegovog mišljenja, i počela mijenjati njegove mišljenja, ja mislim da je to bilo od velike važnosti. Pa svaka ustanova ima svog osnivača, svog ideologa. Škola ima dva takva čovjeka, Andrija Štampara i Berislava Borčića. To su bili dva studenta na Bečkom medicinskom fakultetu. Tada medicina isključivo se bavi kurativom, klinikom, liječenjem, bolestima. I upravo je nevjerojatno da ta dva studenta, u njih se rodi ideja i izgovore po prvi puta zdravlje naroda. Zapravo možemo reći da sva ona ideologija, znanje koje je škola stvarala, sad se pretočila u nastavu. Dakle, to je bio medicinski škola narodnog zdravlja, medicinska fakulteta, sveučilišta u Zagrebu. Moja je privilegija bila da sam odrasla i razvijala se u obitelji u kojoj su mnogi članovi bili članovi ovoga sveučilišta i profesori na medicinskom fakultetu. Za moju odluku o izboru studija medicine i o studiranju svakako je pridonio utjecaj moga strica, profesora Ante Šercera. Profesor Šercer spominje moguću vrlo važnu ulogu hrvatskog naroda i Hrvatskog medicinskog fakulteta u povezanosti europskih utjecaja. On smatra da Hrvatski medicinski fakultet može biti izvrsna spona između latinskog i germanskog duha, kulture i medicine.
Medicinski fakultet ima i pronosi taj svojevrstan kozmopolitski duh koji znanje zapravo i mora imati. Iz toga, naravno, sudjeluje u osnutku različitih drugih medicinskih ustanova i pomaže da se te ustanove i osnuju. Primjerice, osnutak Medicinskog fakulteta u Sarajevu 45. godine uz veliko zalaganje Šercera, ali i drugih naših profesora koji su za to bili itekako zaslužni. Početci središnje medicinske knjižnice vezuju se uz početak djelovanja Medicinskog fakulteta. Kako su se osnivale pojedine katedre, odnosno klinike i zavodi, tako je u svaku od njih nastala po jedna mala knjižnica koja je sadržavala relevantne udžbenike onoga doba i svu potrebnu građu za znanstveni rad. Ana, ja bih te zamolila nešto. Ti si mlađa. Bili bila ljubazna skinuti mi od profesora Boterija, našega staroga, internu medicinu. Knjižnica ova naša svjedoči o razvoju hrvatske medicine, jer se ovdje može naći sve što se kroz vrijeme u hrvatskoj medicini i napisalo. Nisu to samo udžbenici koje mi imamo ovdje praktično sve, jel, od 1917. na ovamo, nego je to i zbirka doktorata koji su obranjeni ovdje na fakultetu, zbirka magisterija koji su ovdje obranjeni. Danas jedno drugo vrijeme, sve se radi na daljinu, knjižnica i dalje posreduje u pribavljanju informacija, ali više naši profesori praktično fizički ne dolaze u knjižnicu. Mi to sve obavljamo s njima putem interneta, putem elektroničke pošte ili nekako tako slično. Da. Jesi ti kad čula za tu internu? Vi sad imate profesora Vrhovca. Mi ne radimo, ne radimo po tome. Ali to je bio prvi udžbenik interne medicine koji smo mi ovdje imali. Mm-hmm. Izišao je u nekoliko izdanja. Pa možda... Jel to njegov potpis? To je njegov potpis, tako je. Dobar dan. Ja sam doktor Anić. A ovo su moji mladi kolege studenti. A kaj je bilo? Dakle ste došli? Došao sam da me pregledate, malo me stiska. Boli me da ne mogu do zraka doći, kad me prime. A to se dogodi kada? Kad hodate? Kad malo dulje hodam ili ovako nešto, kad brže. A ovako možete ležati na ravnome? Mogu ležati, ništa mi nije. Dakle, može ležati na ravnome, definitivno dekompenziran nije. Ovoga časa očito je da nema nikakvu bolu prsima, jer da ima ne bi ovako živahno gestikulirao. Biti dobar liječnik može osoba koja je stvarno razvijena u svakom svom smislu. Baš zato što su teški pritisci, mora se često puta odlučivati u nekoliko minuta što napraviti i biti takvog ustrojstva psihičkog, fizičkog, da možeš odlučiti ili odlučuješ o životu i zdravlju, životu i smrti. Najvažnije za liječnika savjest. Neznanje, jer pazite, čovjek koji ne zna puno medicine, liječnik koji ne zna puno medicine, ako je savjestan, on neće preći granice svoga znanja. Neće ići gurati se na neku operaciju za koju zna da je rizik za pacijenta, nego će to prepustiti nekomu ko to bolje zna. Naša profesija u biti zato je u stvari životni poziv. To nije samo posao, tek tako radiš ga 8 sati. Ti često puta moraš provjeravati što je s tim bolesnikom. Ja sam ovakav savjet dao studentima iz otvorene onkologije. Udžbenik ima 300 stranica. Ne trebaš to sve znati. Ali prvi put kad ga čitaš, zabilježiš sve što je važno za život. Tu oprosta nema. Ne možete se oprostiti da nekomu koji ima bezbrnu krgu na vratu daš antibiotik. Pogotovo ako je ta krga tvrda i prirasla. Ti ne smiješ
pacijentu dati ma nijedan aspirin tako dugo dok nisi postavio dijagnozu. Ne može, nema liječenja bez dijagnoze. Evo, Filip, ovo je tvoj prvi pregled trudnice, je li tako? Tako je. Uzmi sunu. Znači, uvijek se ovdje nedostanje. I to ti inače sad odmah edukacija sa nove simfize. I onda sad usmjeravaš jer to su zrake. Evo vidiš. Evo kako se vidi glavica. Pa studij na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu je koncipiran kroz 6 godina, s tim da su prve 3 godine predklinika gdje se uče osnovne stvari o medicini i sve ono što nam treba za budući klinički rad. Od 4. godine pa sve do 6. počinje klinika, s tim da je na 6. Značajno zastupljeno i javno zdravstvo, kako bismo i taj aspekt našeg liječničkog djelovanja osvijetlili, koji je naravno vrlo bitan. Da, ustrojstvo fakulteta je dosta složeno. Ovaj temeljni dio fakulteta nalazi se na Šalati, na zavodima, dakle on je organiziran u obliku zavoda. Imamo 2 podružnice, jedna je smještena na Šalati, a to je Hrvatski institut za istraživanje mozga, druga je na Zelenom brijegu, Škola narodnog zdravlja Andrija Štampar. Veliki dio fakulteta su klinike. Što se tiče klinike, ona se sastoji od rada u bolnicama, gdje mi često na vježbama, ovisno o tome na kojem smo odjelu, radimo one stvari koje će nas čekati u budućnosti kada se počnemo baviti određenom specijalizacijom. Konkretno u ovom slučaju imali smo priliku prisustvovati ultrazvučnom pregledu trudnice. Danas više nije tako loše stanje na medicini kao u ono moje doba, jer onda smo mi u medicini užasno puno vremena gubili na sporedne predmete. Na ispitu sam dobio 1 koščicu iz zapešća. Kolega, koja je to koščica? Onda sam razmišljao, rekao sam ta i ta. I sad dolazi jedno besmisleno pitanje. Ali je li iz lijevog zapešća ili iz desnog zapešća? Pa jel se može kirurgu dogoditi da u desnom zapešću nađe lijevo... Čujete, gubili smo vremen na ovakve stvari za koje su rekli da je to trening, intelektualni trening, a nije nego bio užasan gubitak vremena. U ovoj zgradi iza nas 1986. godine organiziran je prvi tečaj sekcije za urgentnu medicinu. Osnovali su ga studenti koji su željeli steći neka veća praktična znanja tijekom svog studija, a sve je počelo zapravo u obližnoj kantini. Jedan od studenata je pao u nesvijest, svi su se ustrčali, već ovi stariji kolege u kutama i ono, zovite doktora, zovite doktora. Tada shvatili smo da moramo i nešto praktičnije znati, osim tada fizike, kemije, biologije, fiziologije i svih ovih teških predmeta. Kad bi medicina bila znanost, onda bi svaki liječnik bio znanstvenik. Nije. On mora biti majstor. A medicina, pošto je ona zanat, ona se mora učiti uz dobroga majstora. Prst ide između rebara, u međurebreni prostor. Dakle, ovo su bile tonovi i očekujemo da će svuda taj ton biti podjednak, da će svuda biti iste kvalitete. I on bi trebao, kad kucate, trebao biti toliko jak, toliko glasan da ga onaj koji stoji na vrhu kreveta čuje. Tu. Mm-hmm. Ovdje je lopatica. Mi tražimo onaj dio pluća koji nije pokriven lopaticom, dakle samo onaj dio koji je pokriven kožom i podkožnim tkivom. To je ovdje. Ja sam pred 8 godina pokrenula jedan novi predmet, temelj liječničkog umijeća, u kojemu studenti medicine, osim vještina, praktičnih vještina koje moraju stječi, isto tako stječu i komunikacijske vještine, jer sam smatrala da je komunikacija jedna vrlo, vrlo važna liječnička vještina i da zapravo se s njom mora početi podučavati od početka studija. Good afternoon, I'm Dr. Znar. What is your name? Aya, nice to meet you. Please sit down, thank you. So, Aya, tell me, why are you here today? Studenti su danas drugačiji. Današnji naši studenti izloženi su nizu informacija. Današnji prosječni student istovremeno uči, sluša glazbu, na Facebooku i Twitteru komunicira i, nažalost, ima jednu manju sposobnost koncentracije i pažnje na određena zbivanja. Tome se moramo prilagoditi.
Tako da smo mi praktički među prvim fakultetima na Sveučilištu u Zagrebu koji su krenuli sa korištenjem različitih tehnologija, sa primjenom interneta u nastavi, sa primjenom, recimo, ISPO sustav, to je sustav koji nadzire kompletnu administraciju studenata, je među prvima upravo našem fakultetu. Profesor Žižak vodi naš LMS sustav, koji je zapravo naš internet sustav preko kojeg smo svi studenti povezani, i on je pokušavao voditi ta video predavanja. On je prvi počeo s tim i to je uzelo maha i među drugim profesorima. Nekako ćemo krenuti upravo prema tom smjeru, da se sve u medicini zaista napravi kroz videa, jer to se najlakše i najbolje uči. Jer vi kad pogledate, s jedne strane gledate, s druge strane slušate, s treće strane još imate i tekst. Da mi imamo veliku prednost, pogotovo pred generacijama koje su studirali prije 10 ili 15, 20 i više godina, naravno da imamo, jer svi ti oblici učenja, kao što su trodimenzionalni prikazi mozga, recimo, kojeg je vrlo teško shvatiti, i sve ono što nose prezentacije, video predavanja, to naravno puno nama znači i na taj način možemo i puno ponavljati dok učimo, i sve ono što iz knjige ne razumijemo nam se može objasniti, jer više nije predavanje ex katedra kao što je bilo prije, nego sad ta predavanja imamo u svojim domovima, u kafićima, gdje god mi to poželimo. 1989. godine osnovan je kabinet vještina u novoj zgradi fakulteta, gdje su demonstratori sekcije za urgentnu medicinu počeli zapravo svoje kolege podučavati osnovama prve pomoći, osnovama kardiopulmonalne reanimacije. Nakon svog ovog rada u kabinetu vještine, ja sam otišao u jedinicu Zbora narodne garde. Dakle, otišao sam direktno na teren. Sva ta iskustva, odnosno znanja koja smo tu imali, na određeni način primijeniti i u radu na terenu. Mislim, svaka ranjavanje, svaka trauma je trauma. Dakle, vi ne možete nikad biti ono super profesionalac koji je cool i koji nema nikakvih ono emocija pri tome. Dakle, svako novo ranjavanje, svaka nova prometna nezgoda je stresna. I u tom trenutku jedino što tebe u tom trenutku vodi je tvoja svjesnost da znaš, da si spreman za to, i u stvari ta znanja koja smo mi već imali u rukama, ono, doslovno žmirečki smo mogli raditi, smo u stvari primjenjivali i direktno na mjestima gdje se ranjavali u potpunom mraku i pod mecima i pod granatama. Dakle, to je borcima u svakom slučaju davalo veliku sigurnost, jer u tom trenutku znali su da imaju sigurnost da ako im se nešto desi da ima ko o njima brinuti. Desetih godina ja sam hrabro predložio savjetu medicinskog fakulteta, odnosno vijeću, da mi osnujemo institut za istraživanje mozga i da jednog dana se napravi zgrada temeljni medicinskih znanosti u kojoj bi se onda intenzivnije istraživao mozak. Na Medicinskom fakultetu u Zagrebu već desetljećima postojale su pojedine skupine istraživača koji su svoja istraživanja obavljali zajedno s kolegama iz istih istraživačkih područja u Europi. I danas postoje pojedine vrlo uspješne skupine naših istraživača koji su svojim istraživanjima stekli ugledno međunarodno mjesto. To je jedna stvarno borba, jer vi morate se onda nastojati osigurati najprije sebi novac za projekte, za daljna istraživanja, da bi eventualno te vaše spoznaje stvarno jednog dana zaživjele i došle u praksu i napravile jedan značajan pomak. Znači, zadnjih 10, 15, 20 godina, ona polja u kojima su naši istraživači međunarodno jasno prepoznati ili čak jako, jako dobro prepoznati, bila su hematologije, onkologije, imunologije, onda recimo u područjima transplantacije, to već svi znate iz medija, onda u području temeljnih istraživanja metabolizma, koštanog lokomotornog sustava, reprodukcijskog sustava i naravno neuroznanosti. Evo, Danica, ovo je za uklapanje. A ovaj treba rezati. To je za imunocitokemiju.
Značenje zbirke je u tome da postoje normalni razvojni standardi za praćenje razvitka mozga čovjeka, znači od najranijeg embrionalnog razdoblja preko fetalnog, perinatalnog, sve do odrasle dobi. Ja smatram da medicinski fakultet ima svoju bitnu budućnost u toj suradnji temeljnih znanosti i klinike. So what we have here is airway management station. Chris, can I ask you to show me how you will manage a patient who is not breathing? If not breathing in a hospital setting, I would intubate. Okay. In an emergency setting, we can try to maintain the airway with. Can you show me how we will do it? Now I will put the epiglottis down. So you go down to the esophagus and straight, a little bit more, 45 centimeters. So you are in the stomach now. Uvođenje engleskog studija je isto tako dovelo do jednog pomaka u obrazovnom smislu na našem fakultetu i opet je doprinijelo međunarodnoj prepoznatljivosti naše ustanove. Okay, and now focus with the macro. To back to this or first? So you go like this and you put it down. One of the reasons why I chose Zagreb is that it's only 50 people here, so there is more focus on each individual. So my expectation is a person-centered or student-centered educational approach that we get it here so far. I would like to get all the help which is necessary for us to become excellent doctors. Well, I have high expectations for this university. First impression is really, really good. Teachers speak really good English. Their knowledge is way above where I thought it would be. Imamo studente iz gotovo 30 zemalja svijeta. Naravno, kad oni diplomiraju, vrate se u svoje zemlje, to su naši najbolji ambasadori. I went into lectures. I've done university in Norway, and I think it's so much better here because they tell us in advance what they're going to go through before they actually go through the topics, so you can prepare before classes and feel confident in what you're learning. So it's really good. Naš fakultet je poznat po tome da su studenti jako aktivni. Mi imamo u sklopu naših udruga kao što su Kromsik, EMSA, pa studentski časopis Medicinar i Girus, pa imamo i Sportmef, vrlo istaknutu sportsku udrugu. Poznati smo po tome da imamo jedan do dva velika projekta mjesečno, što je zapravo raritet na sveučilištu u smislu kompleksnosti organizacije tih projekata. Jedan projekt koji su studenti, i to su baš studenti stvorili, a to je Medicinari velikog srca. Stvarno, ideja je krenula od toga, znači medicinsko osoblje, liječnici, sestre, nastavnici na medicinskom fakultetu, stvari pokažu tu jednu senzibilnost prema klincima u bolesničkim krevetima, pogotovo u onim dobima kad je najosjetljivije. To su oni božićni praznici, novogodišnji praznici. Ja mislim, studenti su došli na ideju, ajmo mi skupiti od naših nastavnika, naših liječnika, darove, pa ćemo ih podijeliti klincima koji će u to razdoblju biti u svojim krevetićima. Skupili su darova toliko da su podijelili darove za svu djecu u cijeloj Hrvatskoj. Studenti su inače jako uključeni u, recimo, društveni život fakulteta. Da bi oni mogli adekvatno odgovoriti svim izazovima, mi moramo nastojati da oni se razviju u kompletne osobe. Dakle, nastojimo razvijati njihove talente koje oni imaju, ne znam, u muzici, plesu, pazite, u organizaciji skupova, u sportu, jer u protivnom
bi mogli dobiti osobe koje stalno primaju na sebe negativnu energiju, koja naravno prirodno dolazi od samog bolesnika, i onda bi se, da nemaju tog ventila, tog ispušnog ventila prema nekom svom hobiju, moglo dogoditi da se stvarno pretvore u nekakve hladne osobe koje onda rutinski odrađuju svoj posao i tako. U času kada stupam među članove liječničke struke, svečano prisežem da ću svoj život staviti u službu humanosti. Prema svojim učiteljima sačuvat ću dužnost, zahvalnost i štovanje. Svoje ću dužnosti obavljati savjesno i dostojanstveno. Čuvanje narodnog zdravlja i dobrobit bolesnika bit će moje najvažnije brige. Čuvat ću tajne onoga ko mi se povjeri. Svim svojim snagama održavat ću čast i plemenite tradicije liječničkog zvanja. Kolege će mi biti braća. U obavljanju dužnosti prema bolesniku na mene neće utjecati njegova vjerska, nacionalna, rasna, politička ili klasna pripadnost. Ljudski ću život štovati od samoga začetka. Ni pod kojom prisilom neću dopustiti da se moja medicinska znanja iskoriste protivno zakonima humanosti. Ovo prisežem svečano i slobodno, pozivajući se na svoju čast. Prisežem. Medicina je konzervativna struka, u stvari to je dobro da je tako. Zašto je dobro? Jer ne možemo bilo kakvu novu stvar, a njih ima jako puno, svako malo, početi primjenjivati odmah na pacijentu. Ono treba biti dobro provjereno, dobro ispitano, da bi eventualno moglo imati širu upotrebu. Jako je bitno da se gleda na zdravlje kao ekonomsku kategoriju, jer ako vi spriječite jedan slučaj cerebralne paralize, to je milion eura dobitka koliko to košta tijekom života, briga, tretmani te djece itd. Možda da se financiranje bolje sredi. Po uzoru na najbolje fakultete na svijetu, da studij se plaća, ali na taj način da student dobije kredit od države i da poslije kad diplomira to vraća dugoročno, to ne mora biti veliko opterećenje. To bi bilo i rješenje bijega liječnika u inozemstvo. Ja ne idem van, ali dosta ljudi odlazi. Znači, pri upisu fakulteta 50% ljudi je već spremno da će možda morati izaći van, a 70% ljudi mrzi tu ideju, ali ima osjećaj da će jednostavno biti nagnano na to. Gospodarstvo je temelj svega. Ukoliko je gospodarstvo razvijeno, onda će se poboljšavati uvjeti i naši mladi intelektualci, a tu spadaju i liječnici, će ostajati tu. Ono isto što važno, što mi moramo pružati perspektivu i optimizam. Dakle, mora postojati društveni optimizam. Onda čak i ako uvjeti nisu najbolji, da ljudi ostaju. Bitno je zapravo mobilizirati studenta da što manje sluša, ali da diskutira, da raspravlja i da studira, ne da kapira.
To mislim je neminovno da će se to razviti, međutim to su bolne stvari. Jer ništa nije teže nego promjena. Danas se naime nalazimo u eri treće generacije sveučilišta koja osim podučavanja i istraživanja donosi i primjenjivost tih znanja i istraživačkih rezultata, dakle povezanost sa industrijom, dakle primjeni znanja, prijenosu znanja, prijenosu tehnologije. Liječnici moraju cijeli život učiti, dakle ne postoji, smatra se da u roku od 5 godina se promijeni više od pola naših saznanja. Dakle, paradigma liječenja je potpuno promijenjena. Ali ja se nadam da će se ići u smjeru da se posveti više pažnje osobnim potrebama i interesima pacijenata, da se više posveti pažnje tome kako pristupiti određenom pacijentu kao osobi i na taj način ga možda pokušati liječiti. I na kraju krajeva da će svi ovi znanstveni napreci pomoći u tome da se tehnologija razvije do te mjere da zapravo budemo što bolji, što kvalitetniji, što precizniji u svim i kirurškim i terapijskim postupcima. Onaj savjet koji mi je od profesora Šercera bio potpuno i posebno značajan je bio taj da se jedino znanje koje se stekne nikada neće izgubiti, sve drugo možemo izgubiti. Mi želimo u stvari nastaviti na ovom tragu do sada, dakle da se fakultet razvija i u znanstvenom i u nastavnom i u stručnom smislu. Nadam se da ćemo i u idućih 100 godina na isti način i naši učenici moći se pohvaliti jednog dana da su i oni nešto napravili, a mi ćemo negdje sa neba gledati i biti ponosni na njih.